baš i nije lako postići kod mene, ali je, vjerujem, svima vama dobro poznato u ovom trenutku koliko je emocija u ovom trenutku. Koliko je dobro poznani, to znaju. Poštovane dame i gospodo, dragi istomišljenici, a od današnjeg dana stranački prijatelji, poštovani predstavnici medija, sve vas srdačno pozdravljam u ime inicijativnog odbora za osnivanje Stranke pravde i povjerenja. S obzirom da sam ja emotivna osoba, unatoč velikom iskustvu u javnom djelovanju napose u posljednje 2 godine, moram reći i čestom izlazenju iza ovu govornicu, nisam nikada doživio ovako snažne emocije prilikom izlaska pred ljude kao što sam ih doživio sada. Te emocije su, prije svega moram vam reći, odlučnost, nada, vjera ili možda ispravnije rečeno, povjerenje jednih u druge, prije svega vas koji sjedite ovdje, a onda povjerenje u sve ljude koji žive u Bosni i Hercegovini. Uvjeren sam da većina vas u ovoj dvorani dijeli te emocije sa mnom. Uvjereni da danas ovdje u zgradi Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine započinjemo proces ozdravljenja našeg društva i oporavka Bosne i Hercegovine. Iako je to Mira već učinila, osjećam potrebu zahvaliti vam na dolasku. Ne samo stoga što ste dolaskom potvrdili moje povjerenje da u Bosni i Hercegovini nisam jedini koji više ne vjeruje političkim strankama koje egzistiraju i koji dijele vlast između sebe. Namjerno koristim izraz dijele vlast. Jer oni ne djeluju u interesu i koristi naroda koji žive u Bosni i Hercegovini, nego isključivo političkih elita koje su do sada, od završetka rata pa do današnjeg dana, vlast dijelile poput kakvog kolača. Već i na vašoj hrabrosti i spremnosti da mijenjamo ustaljenu praksu političkog djelovanja koje je nas i cijelu Bosnu i Hercegovinu dovelo u stanje gotovo vegetiranja. Kao inicijator ovog projekta, nove političke stranke, ili bolje rečeno, nove političke snage u Bosni i Hercegovini, te kao predsjednik inicijativnog odbora, sa velikom radošću, ali i počašćen vašim dolaskom, privilegiran sam otvoriti ovu osnivačku skupštinu Stranke pravde i povjerenja. I još jednom hvala. S obzirom da na koncu očekujem još jedno obraćanje, a u svrhu ekspeditivnosti današnjeg rada, te sukladno protokolu osnivačke skupštine, otvaram osnivački skup službeno, otvaram osnivački skup Stranke pravde i povjerenja. Ima li prijedloga za izmjene ili dopune predloženog poslovnika o radu ove osnivačke skupštine? Samo da pojasnim, ovdje ima i dosta mladih kojima je vjerojatno ovo i prvo nekako političko angažiranje, a njih posebno pozdravljam, jer na pitanja mnogih novinara koliko ima značajnih imena ili poznatih imena u ovoj političkoj stranci, među 1071 čini mi se po mojim informacijama je već broj članova Stranke pravde i povjerenja, ja volim odgovoriti na sljedeći način. Za mene su najzvučnija imena upravo mladi ljudi koji do sada i svi vi koji do sada niste bili uopće politički angažirani. To su zvučna imena u ovoj stranci i to su ljudi koji će mijenjati Bosnu i Hercegovinu zajedno sa nama koji imamo određena iskustva i koji smo već duži period prisutni u politici u Bosni i Hercegovini. Imam neko protiv? Nema. Znači, jednoglasno smo prihvatili odluku o osnivanju Stranke pravde i povjerenja. Znači, temeljem članka 13 Zakona o političkim organizacijama, službeni list SR-DIH 27/91 na osnivačkoj skupštini Stranke pravde i povjerenja, skraćeno SDP,
održanoj u Sarajevu 13.4.2013. godine jednoglasno je donesena odluka o osnivanju Stranke pravde i povjerenja. Članak 1. Temeljem zakona o političkim organizacijama, službeni list SR broj 27/91, na osnivačkoj skupštini Stranke pravde i povjerenja održanoj 13.4.2013. godine u Sarajevu, na kojoj su od ukupnog broja 1071 članova osnivača prisustvovala 206 izaslanika, punoljetna građanina Bosne i Hercegovine, sukladno članku 11 Zakona o političkim organizacijama. Podaci o osnivanju stranke se nalaze u prvitku odluke o osnivanju. Članak 2. Osnivači stranke donijeli su jednoglasnu odluku o osnivanju političke organizacije pod imenom Stranka pravde i povjerenja, skraćeno SPP, sa sjedištem u Sarajevu na adresi. Članak 3. Sukladno članku 13.4 Zakona o političkim organizacijama, službeni list SR 27/91, jednoglasno su usvojeni programski ciljevi Stranke pravde i povjerenja koji su sastavni dio statuta Stranke pravde i povjerenja, članak 6 statuta stranke, a to su očuvanje Bosne i Hercegovine, puna jednakopravnost sva tri konstitutivna naroda i ostalih, odnosno svih građana na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine, borba protiv korupcije i kriminala, gospodarski razvoj Bosne i Hercegovine i društvo znanja. Članak 4. Sukladno članku 13.5 Zakona o osnivanju političkih stranaka, političkih organizacija, službeni list SR 27/91, imenuje se Sanda Radelja, jedinstveni matični broj 16-12-977-19-78-04 iz Novog Travnika, za ovlašćenu osobu koja će obavljati poslove upisa političke organizacije Stranke pravde i povjerenja u registar suda u Sarajevu. Broj Sarajevo 13.4.2013. godine. Pa evo, ja osjećam potrebu samo reći nekoliko riječi o statutu koji je danas pred vama predložen. Svima vam je poznato da je osnovni, uz odluku o osnivanju, osnovni akt koji mora biti predložen kada se registrira politički subjekat, statut tog političkog subjekta. Ovaj statut koji se danas nalazi pred vama je statut koji omogućava kvalitetan rad Stranci pravde i povjerenja, i to možemo sada i službeno reći jer je odluka o osnutku usvojena, do izbornog sabora ili izborne skupštine stranke koja je unešena u ovom statutu u prelaznim odredbama mora biti održan najkasnije 180 dana od današnjega dana. Međutim, inicijativni odbor je bio mišljenja, vjerujem da će to zadržati i predsjedništvo stranke, da on treba biti održan najkasnije do 15.6. ove godine. I tada ćemo imati priliku dograditi ovaj statut, jer će jedna od točaka dnevnog reda svakako biti, unatoč tome što je danas ovdje usvojen statut, izmjene i dopune statuta. Statut koji danas usvajamo ovdje predvidio je i dao mogućnost razvoja infrastrukture stranke na nižim razinama, znači i o entitetima, u kantonima, odnosno županijama i općinama, i upravo je to faza koju trebamo uraditi do izbornog sabora stranke, kako bismo izborni sabor stranke, odnosno same izbore u radna tijela i institucije stranke obavili što kvalitetnije i izabrali najkvalitetnije ljude koji do tog trenutka budu članovi Stranke pravde i povjerenja. Pozivam predsjednika verifikacijskog izbornog povjerenstva da predloži kandidata za predsjednika Stranke pravde i povjerenja. Za predsjednika Stranke pravde i povjerenja predlažemo gospodina Željka Buda. Ja ovo smatram potvrđivanjem, ali ipak moramo i formalizirati to na način da se izjasnimo. Ko je za da gospodin Željko Budra bude predsjednik Stranke pravde i povjerenja? Ima li neko protiv? Nema. Čestitam predsjedniku.
gospodo, dragi stranački prijatelji, jer to i formalno od današnjeg dana jesmo, prije svega zahvaljujem vam se još jednom na ukazanom povjerenju te izboru za predsjednika Stranke Pravde i povjerenja. U isto vrijeme čestitam izabranim dopredsjednicima, glavnom tajniku i članovima predsjedništva stranke. Kao što sam to malo prije rekao, sukladno prijelaznim odredbama ugrađenim u statut Stranke Pravde i povjerenja, ovo će tijelo voditi stranku do izbornog sabora, pripremati izborni sabor i pripremiti sva stranačka tijela, odnosno pripremiti infrastrukturu i izbor punog predsjedništva stranke i ostalih tijela unutar stranke, koji će biti birani na izbornom saboru. Još jednom ponoviti, zaista mi je čast koju ste mi ukazali iznimno velika, ali osim časti ja osjećam i obavezu i odgovornost. Svjestan sam činjenice da je velika većina vas danas ovdje, odnosno svi, gotovo svi, jednako kao i oni koji danas nisu mogli biti ovdje, a već su članovi Stranke Pravde i povjerenja, željna drugačijeg političkog djelovanja od onoga na koga smo navikli u Bosni i Hercegovini. Željni promijeniti političku praksu koja nas je, kao što sam malo prije rekao, cijelu zemlju, sve narode, ostale, odnosno sve građane Bosne i Hercegovine, dovela gotovo u stanje vegetiranja. No nismo mi danas ovdje zato da bi se bavili drugima i nećemo se baviti drugima. Ja vjerujem da svi očekujete da čujete što je to vizija političkog djelovanja Stranke Pravde i povjerenja, iako se o tome govorimo ovih dana, ja vam to želim i osobno reći. Ona je ugrađena u ciljeve stranke i njenog političkog djelovanja. To je očuvanje Bosne i Hercegovine kao jedan od temeljnih ciljeva, jer ovo je zemlja u kojoj živimo, zemlja koju volimo i zemlja u kojoj trebamo ostvariti svoje ambicije. Mladi ljudi svoje težnje ili afirmirati se. Ovo je zemlja koja zaista pruža velike mogućnosti, a koje, nažalost, zbog, neću reći nesposobnog, nego političkog vodstva koje to nije doživjelo kao svoj cilj, nije u stanju pružiti onima koji to žele jedan normalan i posve moderan europski život. Zajedno sa svima vama, ja ovdje vjerujem u to da mi zato snage imamo i da to možemo. Drugi cilj ove političke stranke jeste jednakopravnost naroda i ostalih, odnosno svih građana Bosne i Hercegovine na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Vjerujem da smo svi duboko svjesni činjenice da u ovom trenutku na određenim područjima u Bosni i Hercegovini, tamo gdje su ljudi u manjem broju, gdje su narodi u manjem broju, u odnosu na druge narode, ne mogu uživati jednaka prava kao i oni koji su brojniji. Nažalost, iza rata i djelovanjem političkih stranaka stvorili smo ambijent u Bosni i Hercegovini u kome su se počela prebrojavati krvna zrnca i u kojima nisu uspostavljeni kriteriji kao u svakom normalnom društvu koji trebaju biti uvjet za nečiji napredak u društvu. Jedan od ciljeva ove stranke jeste promijeniti i tu činjenicu u Bosni i Hercegovini. Prije svega, uvesti jednu kategoriju koja do sada nije postojala, a to je kategorija odgovornosti i to su kriteriji koji će jednako važiti za sve. Bez obzira kako se zovu, bez obzira kojoj vjeri pripadaju ili ne vjeruju i bez obzira na to kako se izjašnjavaju. Smatram da je to jedan od osnovnih uvjeta kako bismo razvili normalno i moderno društvo u Bosni i Hercegovini. Sljedeći cilj koji smo ugradili u naš statut jeste borba protiv korupcije. Mislim da nema u ovoj prostoriji, a ne samo u ovoj prostoriji, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini, čovjeka koji nije doživio barem jedan primjer korupcije u našem društvu. Moje duboko uvjerenje kako je korupcija posljedica opredjeljenja o načinu djelovanja političkih subjekata u Bosni i Hercegovini. Ja nisam idealista. Do te mjere da nisam idealista ne bi danas bio ovdje sa ovim ciljem sa kojim se i vi zajedno sa mnom, a to je stvaranje nove političke stranke.
Ja nisam idealista koji misli da možemo stvoriti društvo u kome neće biti korupcije. Jer takvog društva nema na svijetu. I naš cilj nije i neće biti u potpunosti eliminirati korupciju, jer je to gotovo nemoguće. Naš cilj jeste korupciju svesti u razumnu mjeru, kao što je to i u drugim društvima, a onda zakonskom regulativom korupciju legalizirati. Imamo takve primjere u svijetu gdje je razvidno da se takve aktivnosti kojima se realiziraju određeni ciljevi, bilo da se radi gospodarskim, političkim ili nekim drugima, zovu lobiranjem, pa su ona potpuno ozakonjena. Zašto to ne bismo uradili mi u Bosni i Hercegovini, pa imali potpuno praćenje tijeka novca i na taj način eliminirali sivo, odnosno crno trošenje proračunskih sredstava, što zaista u ovom trenutku u Bosni i Hercegovini imamo pretjerano zastupljeno. U tom cilju ugrađena je i borba protiv kriminala. To treba biti opredjeljenje svakog normalnog društva. Ja vjerujem u to da je Bosna i Hercegovina normalno društvo i da ćemo ga normalno društvo što se tiče ljudi koji u njoj žive. Ali ne i načina ponašanja koje je bilo prisutno do sada. Mi ne smijemo dozvoliti da postoje ljudi koji su iznad zakona. Ne smijemo dozvoliti da se zakoni primjenjuju samo na one koji nemaju snage u političkom smislu oduprijeti se tih zakona. Zakoni moraju vrijediti jednako za sve građane ove zemlje, pa i one koji u nju dođu, a ne samo za građane ove zemlje. Gospodarski razvoj, to je sljedeći cilj. Svjesni smo svi činjenice koliko je gospodarstvo, odnosno privreda u Bosni i Hercegovini, ne samo ratnim djelovanjem, nego i određenim aktivnostima koje su nakon toga uslijedile, nakon rata uslijedile, prije svega tu mislim na privatizaciju, a onda i lošim političkim potezima gotovo upropašteni. U našoj zemlji je gotovo 40% nezaposlenog radno sposobnog stanovništva. A potencijali za gospodarski razvoj ove zemlje nisu iskorišteni po nekim pokazateljima niti 50%. To znači da postoji velika mogućnost gospodarskog razvoja, ali normalno da bi do toga došlo treba uraditi najprije ono što sam rekao malo prije u prethodnom cilju, a to je obračunati se sa korupcijom. Jer samo obračun sa korupcijom stvara nam preduvjete za normalan razvoj gospodarstva. Politika nije ta koja treba razvijati gospodarstvo. U demokratskim društvima politika stvara ambijent. I to će biti cilj našeg političkog djelovanja. Stvaranje ambijenta za razvoj gospodarskih kapaciteta. Normalno da to predviđa i jednu gospodarsku strategiju ili strategiju gospodarskog razvoja Bosne i Hercegovine, koja će ljudima koji imaju poduzetničkog duha i koji imaju želje i htjenja pokrenuti određene aktivnosti u gospodarskom dijelu, stvoriti okolnosti da sa tim mogu i krenuti. I na koncu, posljednji cilj deklariran u ovom statutu, to neće biti i zadnji cilj ove stranke, ti ciljevi će biti dograđeni svakako nakon izbornog sabora, jeste društvo znanja. Vrlo često u svojim ne samo javnim obraćanjima, nego i razgovorima sa predstavnicima međunarodnih institucija. Bio sam vrlo kritičan na sustav školovanja u Bosni i Hercegovini, odnosno obrazovni sustav. Prije svega, ono što vam želim reći i što duboko u sebi osjećam, a to je, uvjeren sam u to kako naš obrazovni sustav kod djece koja u njega ulaze od osnovne škole pa završavaju sa fakultetom, razvija određene emocije koje meni nisu nimalo dragi. A to su emocije, neću koristiti tvrde izraze, koristio sam ih u takvim razgovorima sa predstavnicima međunarodnih institucija, ali ću barem reći jedno neslaganja i nesnošljivost. Onaj najtežu kvalifikaciju neću koristiti. Za sebe volim reći da sam prošao rat, to svi znate, general sam počinio. I zahvalan sam dragom Bogu što sam iz tog rata izašao da u sebi ne nosim mržnju. Ni prema tome.
I kada govorim o obrazovnom sustavu, zato sam napravio ovu digresiju, prije svega želim obrazovni sustav u Bosni i Hercegovini koji neće takve emocije razvijati u našoj djeci. Jer svi oni koji nose mržnju u sebi su hendikepirani. Drugo, želim obrazovni sustav koji će naše mlade ljude pripremiti, a vjerujem da to svi vi ovdje želite, da budu vrlo aktivni sudionici razvoja naše zemlje. Ja jako vjerujem u naše mlade. Vrlo često sam sa njima, bio sam i prije dolaska na ovu poziciju, vidim da ih i danas ima ovdje i zato sam jako sretan. Ja vjerujem da će oni bolje od nas znati urediti ovu zemlju, vjerujem da će oni bolje od nas razvijati njene potencijale i kapacitete i da ćemo stvoriti zajedno, ali najviše njihovim djelovanjem, modernu državu od Bosne i Hercegovine. U dubini sebe osjećam i to sam ovim obraćanjem izgovorio. I nadam se, pored svega što je rečeno, da vam se dopada i vizualni identitet Stranke pravde i pomirenja, koji nije izabran zato sa ovim bojama da bi se pokazala suprotstavljanje bilo kome. Opredjeljenje Stranke pravde i pomirenja u svom političkom djelovanju je tako da mi nemamo neprijatelja. Mi nemamo ni protivnike. Mi ćemo na političkoj sceni Bosne i Hercegovine imati samo partnere. One koji Bosnu i Hercegovinu doživljavaju jednako kao i mi, one koji u Bosni i Hercegovini žele djelovati na pozitivan način, bit će poželjan partner Stranci pravde i pomirenja. Još jednom se zahvaljujem na dolasku i uvjeren sam da sa današnjim danom započinje nova era u Bosni i Hercegovini. Hvala. Jeste